Ne mora Tanja, Tanja je... Smo ovdje na prostor nekadašnjeg prognaničkog naselja Mala Gorica. Zapravo ove kućice izgledaju vrlo sablasno i tužno i prazno, ali kako stvari stoje, jednom nedemokratskom odlukom i jednom, rekao bi, izdajničkom politikom prema domaćem ovdje stanovništvu i prema hrvatskom narodu, u vrlo kratkom roku će se ovdje kroz mjesec, 2, 3, 6 mjeseci itekako mnogo ljudi doseliti, ali ne oni za koji bi trebali poštivati i svojim doseljenjem ispunjavati zakonska pravila, nego temeljem Marakeškog sporazuma napučit će se ovaj kraj sa ljudima bez identiteta, bez putovnica, koji će tražiti takozvani azil. U biti to je početak jednog lokalnog hotspota koji je vrlo blizu Zagrebu, a budućnost prema Marakeškom sporazumu ovog hotspota u Petrinji, nadomak Zagreba, je budućnost Hrvatske u velikom, tako da će Hrvatska ovom politikom koju naša vlada slijedi i podržava od strane Europske komisije i Ujedinjenih naroda postati ne zemlja, mala zemlja za veliki turizam, nego mala zemlja za velik broj azilanata i ostalih ljudi koji će ovdje doći, ali ne sa dobrom voljom. Idemo. Dakle, nalazimo se u Maloj Gorici, blizu Petrinje, u nekadašnjem izbjegličkom kampu. Bojimo se da će upravo ovaj prostor ovdje postati novi azilanski kamp. Radi se o jednoj golemoj infrastrukturi koja kadra primiti tisuće azilanata, a ono što nas najviše brine su odluke koje su nedavno donešene, a radi se o financiranju uređenja ovoga kampa prema šengenskim direktivama sa čak 4 milijuna eura. Od toga je milijun eura iz hrvatskog proračuna, a 3 milijuna eura su iz europska sredstva. Radi se o lokalitetu koji je usred Hrvatske, koji je na domak Zagreba, i bojimo se da ako se na ovom lokalitetu sutra zbrinu deseci tisuće migranata, da će to ugroziti i lokalno stanovništvo, domicilno stanovništvo, prije svega grad Petrinju, i mislimo da se za ovakav jedan projekt koji se sprema trebalo pitati lokalnu zajednicu, a koliko imamo saznanja, lokalna zajednica o ovome nema pojma, a građani grada Petrinje nisu upoznati s ovim problemom i bojimo se perspektive. Zato smo ovdje da ukažemo na ovaj veliki problem koji se sprema gradu Petrinji, a reći ćemo i čitavoj Hrvatskoj. Dakle, ne kampu u Maloj Gorici, pogotovo ne na ovaj način. Ja sam Miljenko Bušić, nezavisni gradski vijećnik Gradskog vijeća grada Petrinje, i ukratko ću se samo osvrnuti o događanjima vezano za smještaj migranata u ovo prognaničko naselje. Na zadnjoj 17. sjednici Gradskog vijeća na inicijativu gradskog vijećnika ispred stranke Reformista zatražena je točka dnevnog reda koja se odnosi na potencijalni smještaj migranata na područje grada Petrinje. Usuglašavanjem vijećnika točka je stavljena na dnevni red i bila je predzadnja točka. Tokom rasprave koja je trajala gotovo skoro 2 sata, bilo je više prijedloga vezanih za rješavanje uopće te problematike, s tim da su tek u samoj raspravi javno izrečene neke informacije koje do tada građani Petrinje, kao i mi gradski vijećnici, uopće nismo znali, niti smo raspolagali s tim informacijama. Predstavljena je informacija da je negdje u srpnju mjesecu ove godine Ministarstvo unutrašnjih poslova, jedan odsjek, dobio iznos od 3 milijuna eura koji je namijenjen za smještaj azilanata na području ovog prognaničkog naselja, i informacija da je u tijeku već predan zahtjev za izdavanje građevinske dozvole od strane našeg Ureda za gospodarstvo, Ministarstva unutarnjih poslova, da bi oni mogli početi sa radovima na obnovi ovog naselja. Zbog svih tih informacija koje su date iznenada i zbog toga što je dugo vremena, odnosno mogu reći unazad nekoliko mjeseci,
bila je velika neinformiranost građana. Građani su širili manje više dezinformacije među sobom, što je u konačnici izazvalo jednu stihiju i nelagodu među samim građanima, uznemirenost i iščekivanje što će uopće toga svega biti. Upravo iz tog razloga gospodin Pejo Trgovčić, kao moj kolega, nezavisni vijećnik u gradskom vijeću, podnijeli smo zahtjev da se donese odluka da mi ne prihvaćamo uopće bilo kakav smještaj azilanata na području grada Petrinje, niti pogotovo u ovo naselje Mala Gorica, dok je od strane reformista da zahtjev da se donese odluka zajedno sa članovima kluba HDZ-a, članovima kluba HNS-a i SDP-a, znači u njihovoj konzultaciji oni su predložili donošenje točke sa odlukom da se oni ne slažu sa time i da ne prihvaćaju, s tim da u drugoj točci te odluke oni osnivaju i žele osnovati radnu skupinu koja bi išla na pregovore u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mi smo stajališta, kolega i ja, i tražili smo da se ta odluka da na glasanje, da ta odluka, da se glasa za obodvije odluke, s tim da je postavljena prva njihova odluka na glasanje. I što se na kraju dogodilo, ta odluka je izglasana sa 15 glasova 2 protiv, 2 suzdržana. Pošto je po poslovniku grada Petrinje odluka donesena, za drugu po tumačenju poslovnika više se nije glasalo. Na to je bilo dosta prijekora od strane vijećnika koji su htjeli glasati za drugu odluku, ali je njima to uskraćeno. Evo toliko o događanjima sa te sjednice.